Izvješće ravnateljstva civilne zaštite o dnevnom broju oboljelih. 2,9 milijuna kuna za programe u kulturi Zagrebačke županije. Izložba Hrvatskog društva karikaturista u Ivanišgradu. Jure Mišković i Marina Mužek, dobitnici nagrade Ivan Filipović. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Donosimo izvješće Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske o dnevnom broju oboljelih. Na području Zagrebačke županije danas je zabilježeno više slučajeva zaraze koronavirusom nego tijekom jučerašnjeg dana. U posljednja 24 sata zabilježeno je 376 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 2550. Među njima je 1029 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 88 pacijenata, a preminulo je 25 osoba. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području županije trenutno su aktivna 335 slučajeva, ozdravile su 22 osobe, a u odnosu na podatke od jučer oboljele su 52 osobe. Zagrebačka županija objavila javni poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi za 2021. godinu. Prijedlozi programa zaprimaju se do 12. ožujka, a u županijskom proračunu za to je predviđeno preko 2 milijuna i 900.000 kuna. Zagrebačka županija objavila je javni poziv za predlaganjem programa javnih potreba u kulturi za 2021. godinu. Sredstva će se dodjeljivati za knjižničku, izdavačku i muzejsku galerijsku djelatnost, amaterizam u kulturi, zaštitu kulturnih dobara te za manifestacije u kulturi, a županija je u proračun osigurala preko 2 milijuna i 900.000 kuna. Žitelji Zagrebačke županije ponosni su čuvari tradicije i kulture svoga kraja, o čemu najbolje svjedoči činjenica da je upravo županijska zajednica kulturno-umjetničkih udruga s gotovo 200 članica u kojem djeluje 15.000 ljudi, najveća zajednica te vrste u Hrvatskoj, rekao je župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić, dodavši da se i ove godine očekuje veliki interes za ovaj javni poziv. Pravo podnošenja programa imaju samostalni umjetnici, udruge, umjetničke organizacije, ustanove u kulturi, pravne i fizičke osobe koje obavljaju djelatnosti u kulturi i medijima, kao i pravne i fizičke osobe za potrebe zaštite i očuvanja kulturnih dobara i arheološke baštine, te gradovi i općine s područja Zagrebačke županije. Prijave na natječaj moguće su na dva načina. Elektronički putem sustava e-prijave koji je dostupan na poveznici www.eprijave.hr ili preporučenom poštom na način da popunjeni zahtjev s pripadajućom dokumentacijom se pošalje na gore navedenu adresu, najkasnije do 12. ožujka 2021. godine. U Pučkom otvorenom učilištu u Ivanišgradu otvorena je tradicionalna godišnja izložba Hrvatskog društva karikaturista. Uz međunarodnu izložbu karikature u Zagrebu u pitanju je najvažnija izložba u organizaciji ovog društva. U novom, obnovljenom prostoru Pučkog otvorenog učilišta u Ivanišgradu otvorena je 20. godišnja izložba Hrvatskog društva karikaturista. Iako u vrijeme fašnika, ove godine otvorenje je proteklo u nešto skromnijim, prilagođenim uvjetima, bez fašničkog veselja i posjetitelja. Drago mi je da sad evo imamo i mogućnost da zapravo i izvana možemo gledati u ovaj prostor kroz ovu staklenu stijenu i s ovim novim osvjetljenjem zapravo vidjeti što se nalazi u ovom prostoru. To je na neki način bila i namjera u ovoj investiciji. Drago mi je da upravo evo kroz ove COVID mjere to sad i dolazi do punog izražaja i ima punu svoju svrhu. Nadam se i siguran sam da će se tradicija nastaviti i u godinama koji su ispred nas, a Ivanišgrad je grad koji drži do svoje tradicije u mnogo čemu, a onda nam je drago da evo već 20 godina i karikaturisti izlažu u našem gradu. Festival je tematski i natjecateljskog karaktera. Članovi predlažu teme, a izvršni odbor analizira i odabire najinteresantniju za koju smatra da nije previše korištena i otrcana u svijetu karikature. Ovogodišnja odabrana tema je kuhinja. Član žirija nam je svake godine i profesor Frano Dulibić, čovjek koji je doktorirao na temi karikature, dakle definitivno autoritet na tom području, i netko iz struke, obzirom na temu. Obzirom da je tema bila kuhinja, gospodin Kristijan Misirača, naš poznati šef, je ove godine bio gostujući član žirija. Imamo jedan prilično dobro razrađen sistem žiriranja, gdje se doista bez
bilo kakvog dogovaranja biraju najbolji radovi. Govorim to zato što bi možda na prvi pogled izgledalo sumnjivo, da tako kažem, i previše lokal patriotski. Naime, dobitnik prve nagrade je Mojmir Mihatov, hrvatski autor, ali to definitivno nije rezultat našeg lokal patriotizma, nego njegove kvalitete koju on svake godine dokazuje sa brojnim nagradima na drugim međunarodnim festivalima karikature. On je već zadnjih 5 godina naš najnagrađivaniji autor u svijetu. Svi zainteresirani građani u narednih će mjesec dana, koliko traje ova zanimljiva izložba, moći pogledati radove koji su ujedno bili i izbor 25. međunarodne izložbe karikatura ranije održane u Zagrebu. Proglašeni su dobitnici nagrade Ivan Filipović za značajna ostvarenja u odgojno-obrazovnoj djelatnosti za 2019. godinu. Na području osnovnog školstva najviše priznanje dobili su Jure Mišković i Marina Mužek. Jure Mišković, ravnatelj osnovne škole Stjepan Radić iz Božjakovine, te Marina Mužek, učiteljica razredne nastave u osnovne školi Eugen Kvaternik iz Velike Gorice, dobitnici su godišnje nagrade Ivan Filipović u području osnovnog školstva za 2019. godinu. Nagradu Ivan Filipović dodjeljuje Republika Hrvatska, odnosno odbor nagrade Ivan Filipović, a priprema Ministarstvo znanosti i obrazovanja za značajna ostvarenja u odgojno-obrazovnoj djelatnosti, te predstavlja najviše priznanje djelatnicima u odgoju i obrazovanju. Nagrada se dodjeljuje od 1964. godine, a osim posebnog priznanja, svaki od laureata dobiva i novčanu nagradu. Grad Zaprešić otvorio je račun posebne namjene humanitarne aktivnosti za pomoć građanima Zaprešića stradalima u potresu, a do danas 11. veljače u 8 sati na račun je uplaćeno 497.061 kuna. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Pratite nas ponovno u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.